Nogomet nije izmišljen u Engleskoj kako to obično kažu, barem ne u ovom obliku u kojem ću vam sad ispričati. Ljudi su šutali okrugle predmete tisućama godina. Recimo u drevnoj Kini prije 2000 godina kineski vojnici su igrali tuđu kako bi održali kondiciju. To je drevni kineski sport koji se smatra najstarijim poznatim oblikom nogometa na svijetu. Sama riječ doslovno znači udarati loptu nogom. Njihova lopta bila je napravljena od šivane kože ispunjena perjem i dlakama. Zamislite šutat tako nešto. Rimski vojnici su bili tu malo više HC, kak se kaže na hrvatskom. Oni su igrali puno grublju verziju, siroviju. Navodno su nakon uspješnih bitaka šutirali glave svojih neprijatelja. Ali navodno to nije dugo potrajalo. Nadamo se. Sad u srednjem vijeku ljudi su željeli loptu koja lijepo odskače i koja je lagana. I dosjetili su se svinjskog mjehura. Znači napuhali bi ga i zavezali kožnom uzicom. Ali tu su bila dva glavna problema. Prvo, očiti razlog je smrad i oblik. Svinjski mjehur nije mogao nikako biti savršeno okrugao i onda kad je šutneš teško je predvidjeti gdje će odletjeti, kamo će odskočiti. Drugi problem, ako bi je netko jače šutnuo, ona bi se raspala. To bi zapravo bio game over. Nema više nogometa za danas.